Dragi prijatelji, evo meni je dopala me čast danas da nekoliko riječi kažem na ovom prigodnom okupljanju, već tradicionalnom, i sve srdačno bih vas pozdravio ispred županijskog gospodarstva, ispred Podravke. Što kaže gradonačelnik, ono oko čega se moramo najviše ujediniti i oko čega moramo najviše brinuti je gospodarstvo, jer je ono pokretač cijelog standarda i prosperiteta svakog kraja, svakog grada. I ja mislim da iz tih puteva trebamo gledati u budućnost. A zasigurno ova županija, a pogotovo Koprivnica, imaju se čime pohvaliti. Ono što za razliku od ostalih krajeva Hrvatske, možda Koprivnica i županija nemaju položajnu rentu da mogu naplatiti svoje blagodati ili mora ili nekih drugih svojih strateških pozicija. Ali zasigurno ono što je vrijedno izgradila su veliki sustavi, ako njih se okupilo i ukupno gospodarstvo i grada i županije. Ono što me izuzetno veseli da je to gospodarstvo ne samo orijentirano na domaće tržište, nego da je proizvodno, inovativno i izvozno orijentirano. I na tom tragu, na tim vizijama, zasigurno najveći doprinos daje Podravka i Belupo. I ono što me izuzetno veseli da nakon jedne uspješne i prošle godine smo govorili rekordne 2018. možete isto tako očekivati kad budemo objavljivali rezultate za ovu godinu da će biti još bolji i još veći. I ono što nas veseli da je Podravka utabala staze uspjeha, dugoročne vizije i dugoročnog razvoja. Ono što izuzetno mene osobno veseli da smo uspjeli pokrenuti trend i standarda zaposlenika. Podravka više ne otpušta, Podravka danas zapošljava, danas nas je u grupi 350 više nego što nas je bilo prije 3 godine. Ove godine smo samo preko 10.000 kuna svakom zaposleniku, pored njegove plaće, osigurali po osnovi i uskrsnice i regresa, božićnice, a sad evo za Božić dodjeljujemo i 3. puta zahvalu kroz nagradu za dobro poslovanje. I to je put kojim želi Podravka ići, da svi zajedno budemo sretni, veseli, jer ako nije sretno i veselo u Podravci, onda teško može biti zadovoljstvo u gradu Koprivnici. Na nama je put sljedeći, a to je da investicije koje predviđamo za naredne godine budu investicije za novu viziju Podravke za narednih 20 godina, kao što smo izgradili modernu Vegetu i Juhe i dječju hranu, nedavno Belupo, da isto tako moderniziramo i ostale tvornice koje su sada još u nekom arhaičnom radu. I duboko sam uvjeren da uz ovakve pokazatelje poslovanja, uz ovakve profitabilnosti koje ostvaruje Podravka, to jednostavno je moguće u vrlo kratkom vremenu. Znam da smo sad podigli očekivanja i od ukupne javnosti i od naših dioničara, od našeg nadzornog odbora, ali to je tako kao u sportu. Kad jednom osvojite prvo mjesto, očekuje se od vas da to ponavljate. Ono što sam uvjeren, evo obećajem to svima vama, obećajem gradonačelniku isto tako da će plaće rasti, jer kako plaće rastu, kako raste dobit, bit će veći doprinos i u nacionalnu blagajnu, a i u lokalnu. I na tom jednom tragu optimizma, radosti, osmijeha želim vam sretan Božić, svako dobro u 2020. a najviše zdravlja. Živjeli!